I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u podcast Izvan travnjaka, u premjernu prvu epizodu podcasta. Današnji gost je Aleksandar Gorgon. Prije početka podcasta ću pojasniti neke stvari, a to je da nažalost i dalje nisam uspio napraviti neki intro. Stvarno sam imao zamišljeno to da bude puno bolje, ali ne stignem sad napraviti ništa bolje. Ako neko možda ima volje napraviti, čisto da mi pomogne, neka se javi, ali tako da eto, šta je tu je, nemam vremena za raditi novi, to mislim da je to manji svakako problem. Prije svega želim se zahvaliti svima vama koji ste me podržali i koji ste me doveli do ovakvih stvari da mogu vam raditi podcaste. Imam još puno igrača u planu raditi, još samo dogovaranja su u tijeku stvarno sa raznim igračima, tako da vi samo budite taj like na video, podijelite ga nekom, pretplatite se ako ste novi, jer tako mi pomažete da i veći igrači dođu u moje podcaste i da se družimo. Inače ću razdvajati epizode, podcast i posebno vaša pitanja koja postavljate na Instagramu, ali u ovom videu ću sve staviti u jedan za početak, tako da eto, bez daljnjeg odugovlačenja, pretplatite se, ostavite like na video, napišite neki komentar dole i uživajte u podcastu. Ovo je naravno i moje prvo službeno prikazivanje pred kamere te na neki način face reveal. Hvala još jednom Aleksandar što si sudjelovao i što si se odazvao na poziv i što si pristao biti moj prvi gost. Naravno cilj je bio da uvedemo i neke giveaway, da svaki igrač ukoliko može ili bilo koja osoba s kojom radim da neki dres zna vama na giveaway, tako da vidjet ćemo trenutno hoće li biti toga sa Gorgonom, ali čisto da budete obavješteni. A sada idemo na podcast. Pa htio bih krenuti sa pitanjem o kako je tamo u Poljskoj, kako si se priviknuo, da li se tamo isto odgađaju neke utakmice i kako ti je tamo? A moram priznati da baš mi je dobro tu. Moja obitelj i ja osjećamo se bar jako dobro. Uvijek veliki upitnik je kad dođeš u novu ekipu, kako te tamo svi dečki, kako se kaže, mogu primiti i kako će te dočekat, da. I od početku sam se jako dobro osjetio kao u Rijeci kad sam došao. Kao kući, da. Da, kao u Rijeci kad sam došao prvi put. Na isti način me svi dobro došli, tako da stvarno nije bilo teško se prilagoditi tu na sve stvari i čak i još lakše jer korenje moje su iz Poljske, tako da što se tiče jezika uopće nije bilo problema i odmah na početku kad sam igrao dao sam jedan gol, tako da to daje puno snage, tako da ne mogu se žaliti, baš mi je dobro i uživam ovo vrijeme ovdje. Da, to je sve baš što sam ja isto htio napomenuti, skužio sam da dosta ti dobro ide poljski i da, to sam isto htio napomenuti. U principu si se jako dobro uklopio već i na prijateljskoj utakmici, čini mi se zabio već prvi pogodak. Vidio sam, prošao si sve bio uzraste u Austriji Beč, od malena, u 2010. si bio došao u prvi tim i tamo si proveo nekih 6 godina. A možeš li malo pisati kako je bilo tamo u Austriji, jer si ipak bio tamo dosta dugo pa proveo si jedno jako lijepo vrijeme. Ha da, Austrija Beč je baš nešto posebno za mene jer ja sam tamo počeo igrati nogomet od maloga. Došao sam u Austriju znači roditelji me upisali u Austriji kad sam imao 6 godina, tako da skoro cijeli život sam igrao za Austriju Beč. Prošao sam tamo svaku juniorsku momčadu i odradio sam tamo 4,5 godine internat, školu za nogomet, gdje sam isto završio tamo neku školu. I onda sam dobio jedan ugovor za drugu momčad koja je igrala u drugu ligu, tako da tamo je bio moj početak.
za profesionalan nogomet i onda sam uspio napraviti jedan korak za prvu momčad. I 2013 je bila najbolja sezona za mene u Austrii Beč, jer nakon ne znam koliko godine smo prekinuli kako se kaže, došli niz ili? Da smo prekinuli ovu, da, i 2013 napokon neko drugi osvoju prvenstvo. I to smo mi bili sa Austrijom Beč, tako da to je bilo stvarno nešto posebno. Šta se par godina kasnije ponovilo sa Rijekom. Da, slažem se. Lijepo je kad u svojoj zemlji sa svojim klubom toliko puno godina stvarno provedeš igrajući nogomet. Primijetio sam da si u sva tri kluba nosio broj 20. Imali to neki svoj razlog ili? Uopće ne. To je bio moj prvi broj sa kojim sam počeo igrati za drugu momčad u Beču i uvijek meni je donio sreće, tako da nisam više htio promijeniti. U redu, istražio sam koliko vidim za seniorsku reprezentaciju nisi nikad zaigrao, već je bio samo jedan nastup u prijateljskoj utakmici protiv Njemačke u 20. Vi ste pobjedili 1-0, misliš li možda da si zaslužio ili trebao dobiti možda priliku u seniorskoj reprezentaciji, bar u nekoj prijateljskoj utakmici? Dobro, što ja mislim je nešto drugo. Mislim da 2-3 puta gdje sam bio baš jako blizu u reprezentaciji da sam bio ozlijeđen. To je bilo moje nesreće. Možda jedan put 2013 gdje smo stvarno jako dobro igrali sa Austrijom, da možda bi zaslužio da jedan put bar budem ne znam u momčadi, ali isto moram priznati da zadnje 5-6 godina smo imali jako dobru reprezentaciju. Smo imali igrači koji igraju u ne znam baš top 5 lige, tako da nikad nije bilo baš lako ući u reprezentaciju. Da, slažem se, naravno nezgodno je, nije naravno reprezentacija je jako dobra. Pa eto, 2016. si napustio Austriju, došao si u Rijeku, to je bio tvoj drugi klub osim Austrije. Kakav ti je bio dojam pri dolasku, kakva su ti bila neka očekivanja, jesi očekivao da ćete odmah uzeti dvostruku krunu sa Rijekom i to prvu titulu u povijesti kluba? Da, isto nešto jako posebno šta neću zaboraviti nikad, jer stvarno nisam znao na početku šta me uopće čeka u Rijeku. Na početku je bio plan da dođem u klub, odigram baš jednu dobru sezonu i da možda idem dalje. I ova prva godina je bila stvarno sensacija. Mi smo imali ekipu koja mislim bila stvarno top za ligu, za HNL. Naravno uvijek treba ti malo sreća da dobiješ ovih igrači koji smo imali, da svi odigraju ti svaku utakmicu na top razini, tako da stvarno sve se sklopilo kako treba da se osvoji prvenstvo. I isto moram priznat da to je jako, jedna od najboljih godina u mojoj karijeri. Da, predivna dobrodošlica stvarno, to te je natjeralo možda da ostaneš toliko koliko si ostao. Pa htio bih pitati sa kime si ostao najbolji od te generacije ili s kime se ovako čuješ i ko ti je nekako ostao najbolji prijatelj? Dobro, najbolji prijatelj, mislim da uvijek imaš 2-3 igrača sa kojima se malo čuješ više. Trenutno je tako da
na primjer sa Čokijem se čuje malo više, sa Punčecom na primjer, koji sad igra u MLS, ali još uvijek na primjer Tomečak ili preko ove kako se kaže društvene mreže, preko interneta, preko društvenih mreža, preko interneta, da, preko Instagrama. Mislim da to jako lako da budeš u kontaktu, tako da kad neko nešto stavi ili jako brzo možeš poslati poruku, tako da se čujem još uvijek sa pola ekipom. Da, to je prednost društvenih mreža, jedna od ljepših stvari. Pitanje, znači izgubili ste prvenstvo na 3 boda protiv Dinama sezonu nakon. Misliš li možda da tih 3 boda Dinamo pomoglo da se vrati sezoni, na sezona koje su slijedile opet na to gdje je bio prije? Misliš li da je to Rijeku jednostavno, da se to Rijeci nije smjelo dogoditi? Pa, ne znam, to su spekulacije. Mislim da nikad ne može se zaboraviti da Dinamo ima drugačiju mogućnost igrat za prvenstvo. Mislim da imaju sada ovako dobru reputaciju u Europi da mogu stvarno super prodat igrači, zaraditi dobro i kad treba mogu uzeti novih igrači sa baš dobrom kvalitetom, tako da tu ne može se usporediti sa filozofijom Rijeki. Mislim da Rijeka uvijek bude u stanju igrati sa top 3. Možda dođe jednog dana opet neka vrijeme gdje jedna godina bude opet posebna, da može se igrati sa prvenstvo, ali Dinamo je, što se mene tiče, ja mislim da Dinamo je malo izvan konkurencije. Nema, slažem se, to nije bilo ni upitno uopće, ali kažem, jednostavno možda je taj trenutak bio presudan u tome. Pa kad se već spomenuo Rijeku i Tomečaka, htio bih se nadovezati na Rijeku u Europskoj ligi. Jesi li pratio Rijeku i koje je tvoje neko mišljenje o cjelokupnoj grupnoj fazi? Dobro, ja mislim da najbitna je bila kvalifikacija za ulazak u grupu. Mislim da to je bilo stvarno nešto što Rijeka tražila, da se dobije malo novca, malo novac u džep od UEFA i onda može se reći da niko ne očekivao da sada se napravi neki veliki korak, da se ide dalje u top 32, tako da mislim da Rijeka stvarno svaku utakmicu mogla jako dobro uživati i se učiti. Svake iskustvo na ovoj razini je bitno, tako da sretan sam da su pobjedili još zadnju utakmicu, jer stvarno u većini ili čak u svakoj utakmici dobro izgledali, tako da ove 4 boda su zaslužili. Da, jedina je ostaje mana ona utakmica u Alkmaru 4-1, ali svako može imati loš dan, ali eto baš zato se slažem s time. Ta pobjeda je vrlo dobro došla iz razloga jer stvarno su igrali fantastično i zaslužili su i više nego, ali eto niko nije ništa očekivao, ali svakako bi se htio nadovezati na ligu. Rijeka je odigrala fantastično u Europskoj ligi. Ako ovako preslikaju na HNL, misliš li ti da mogu vrlo daleko dogurati? Dobro, mislim da nikad nije lako kad igraš i u Europu i još prvenstvo. Prije svega kad možda nemaš ovoj širini u sastavu. Ali do sada mislim da stvarno to Rijeka dobro riješila, da nisu izgubili previše bodova u prvenstvu. I sada mislim sve je otvoreno. Mislim da imaju par utakmici manje,
možda 2. Da, u tom sam ja htio se nadovezati. Rijeka, mislim pogledao sam Rijeka da sve pobjedi do kraja, iduću utakmicu igraju s Dinamom, da sve pobjede do kraja mogu biti na istu utakmicu koji je Osijek na prvom mjestu s 1 bodom više, zato sam rekao da imaju i 4 utakmice manje imaju. Da, tako da stvarno dobro sve izgleda i mislim da sada je samo pitanje kako se opet počne nakon zimske pauze, jer to isto opet start je jako bitan. I ništa, mislim da uvijek možemo očekivati da Rijeka bude blizu vrha. Slažem se. Pa eto, htio bi te pitati, imaš li neki najdraži trenutak u karijeri i neki možda u Rijeci, koji ti je bio baš ono za pamćenje? A dobro, prvi jako bitan trenutak je bio kad sam se vratio nakon ozljede koja trajala 2 godine. To je bilo meni najdraže da sam se uopće vratio u nogomet, da sam mogao nastaviti igrati nogomet. I onda ja bih rekao da godina 2013 gdje sam osvojio prvenstvo sa Austrijom, a u Rijeci mislim da isto nema pitanja. 2016 gdje smo osvojili duplu krunu, to je bilo nešto fantastično. Niko od nas koji je bio u ovoj ekipi neće zaboraviti ovih dana. To je bilo stvarno nešto posebno, tako da ne mogu tu više reći, ali čak i svaka osvojena trofeja mislim je nešto super, tako da sam ja u 4 godine osvojio 4 trofeje. Da, osvojio si sa Austrijom. Osvojio si sa Austrijom prvenstvo i sa Rijekom 2 kupa i prvenstvo. A vidit ćemo hoćeš li u Poljsku isto. Čak je 3 kupa, da. Da. Htio bih se malo pitati u vezi liga, šta misliš koja liga je po tebi, za tvoju nekakvu poziciju, to lijevo krilo, koja je najzahtjevnija, je li to Hrvatska, Poljska, Austrijska? Iako nije isto naravno, jer si tada još u Austriji bio mlađi igrač, a sada si malo stariji i to sve. Da, sve se sada malo drugčije osjeti, ali ipak moram reći da na primjer sada tu u Poljsku je mala razlika da što se tiče intenzitete da je meni se čini kao stvarno moraš se još više boriti nego što sam osjetio u Austriji ili u Hrvatsku. Mislim da način igre je malo drugačiji, ali teško sada reći šta je totalno drugčije, jer nogomet je nogomet, ali u Poljsku ima jako puno trčanja, imaš puno igrači koji su fizički jako dobro spremni, tako da nekad je više borbe nego nogometa, ali sretan sam da sam došao u ekipu koja stvarno proba igrati nogomet, tako da neka drugi trče, a mi probamo igrati nogomet. Da, pojavilo se problemi sa pandemijom. Kako je tebi nekako, koliko je zapravo teže igrati bez publike na stadionima? Tužno je to da smo se već prilagodili na to. Na početku je bilo stvarno jako teško. Sada je malo lakše, moram priznati. Naravno, kad se opet vidi, na primjer, sada kao Englezi počeli igrati sa makar 2000 ljudi na stadionu, da kakav već je dobra atmosfera, tako da to zadnji put sam se stvarno sam bio iznenađen kako lijepo može biti, tako da stvarno mi svi čekamo da ova pandemija prođe, da opet mogu svi doći na stadion, jer mislim da nogomet se isto igra za publike i kad nema publike onda nije to. Nema te emocije, nema to. Onda to nije baš totalno nogomet u redu. Htio bi
spomenuti tvoju statistiku u HNL-u, ti si odigrao po Transfermarktu, naravno ne znači da je možda skroz točno, ali piše 100 utakmica, zabio si 33 pogotka i upisao 12 asistencija. Koliko si ti nekako zadovoljan sa tom svojom igrom u 4 godine i koliko bi ocijenio taj svoj nekako provod u HNL-u? Mislim da mogu biti jako zadovoljan jer ako uzmiješ ove brojke, mislim da skoro svaku drugu utakmicu sam imao jedan scorer point, skoro. Tako da ja sam zadovoljan. Ali na kraju dana mislim da ipak najviše vrijedi trofeja. I tu mislim niko meni ništa ne može predbaciti, jer kad osvojiš 4 trofeje u 4 godine sa Rijeku, onda mislim da nisu uspjeli to puno igrači. Dobro. Ne znam da li si gledao i znaš li svoju FIFA 21 karticu? Jedan put sam slučajno vidio, ali ja osobno ne igram PlayStation, ne igram FIFA, tako da, ali vidio sam. Da, ne igram ni ja, ali sam se htio malo nadovezati, ali svejedno ću te pitati šta misliš, koja je nekako tvoja najbolja statistika, u čemu si najbolji ovako u stvarnosti? Stvarno nemam pojma, ne znam. Znam da FIFA malo to na svoj način ocenja, tako da ne znam. Pa imaš 3 vrlo slične statistike, ali brzina ti je malo bolja nego šut. Brzina mi je bolja nego šut, onda su nešto, mislim, krivo stavili. Ja bi stavio mene malo suprotno, da šut je bolji nego brzina. Evo sad ću ti reći, samo malo. Dakle, 72 brzina od 99, 70 šut, 67 pas, 70 dribbling, 40 obrana i physical jačina 67. Dobro. Koliko si nešto zadovoljan, bili si nešto dao više osim ovog šuta umjesto brzine? Nemam pojma, stvarno. Nije to, ove ocjene FIFA je stvarno teško da... To je nešto za ljudi koji igraju FIFA. Da, ali to je, mogu vidjeti ovdje, tvoja najbolja ocjena u igrici do sada. Imao si i Austria Beč, bio je prva igrica koja si bio je bila FIFA 13, imao si 66 ocjenu, u FIFA 14 imao 68, u FIFA 15 imao isto 68, ali si dobio bio jedno Inform 71 i u FIFA 16 također 68, dakle ova tvoja 70 je trenutno najbolja kartica do sada. Ok. U redu. Htio sam nas spomenuti da si u pogonu najskuplji igrač po Transfermarktu, kako gledaš na to? Koliko si zapravo zadovoljan svojom igrom u pogonu? Trenutno, koliko si odigrao 11 utakmica i zabio si 3 pogotka, 1 u kupu, čini mi se. Da, a dobro, meni su samo brojili 2 gola u prvenstvu. Ovaj treći koji sam zabio malo kao priznali su igraču, jer još tamo nešto dirao petom, ali nema veze, mislim da ja sam sa mojom igrom zadovoljan, imam samo dobar feedback od cijelog stožera, svi su zadovoljni. Lijep osjećaj kad si jedan od glavnih igrači oko koga se gradi cijelu momčad, tako da stvarno zadovoljan sam. Koliko sam vidio na Transfermarktu, u principu ne igraš baš tamo krilo, nego, mislim igraš i to, ali na većinom igraš poziciju napadačkog veznog tamo u pogonu. Koliko ti to zapravo godi, mislim možeš i to igrati, ali si pretežno krilo i to si igrao u Rijeci, kako ti godi ta promjena? Dobro sam se prilagodio na ovu poziciju u centru, mislim da možda mi je čak i malo lakše, jer drugačije se malo trči na centru nego na krilu. Prije svega tu u Poljsku imaš baš brzih igrači na krilu gdje nije lako kad nemaš ovakvu brzinu kako oni imaju. Ali na primjer sad zadnju utakmicu sam igrao na krilu, svaka utakmica je neka druga gdje možda imaš protiv jedne ekipe imaš malo više prostora u centru, onda u drugu utakmicu imaš na primjer sada više mogućnosti kao winger, tako da
zadnju utakmicu sam igrao wingera i dobro prošlo, tako da stvarno mislim da na svakoj poziciji se dobro sjetim, ali najbolje mislim da igram na sredini. A sve ovisi o protivniku i o treneru, ali da, slažem se, ipak krilo je to koje se vraća i naprijed i nazad i nekad beka igra u fazi obrane, tako da ok, spremio sam tu pitanje, pošto već imaš, čini mi se 32 godine, jel tako, nisam u krivu? 32, da. Da. Pa evo, napisao sam si tu, koliko planiraš još prilike igrati nogomet, ako znaš da ne uračunamo sad tu nikakvu ozljedu, da sve ide svojim tokom. I prilike ono, kada jesi možda već zamišljao kako bi i gdje bi završio karijeru? Pa da, to će pokazati vrijeme. Ja bih htio toliko dugo igrati nogomet koliko dugo me može nositi moje tijelo, tako da stvarno bih htio iskoristiti do kraja. Ako bude to 35, onda 35, ako bude to 38, onda 38. Ćemo vidjeti. A za koju ligu bit će to dovoljno još stvarno teško mi reći, ali mislim da ne bih htio se igrati negdje u dolnih ligama, neka treća, četvrta, peta. Mislim da to meni više ne bi se sviđalo baš, tako da ako završim karijeru onda na top razini. U redu, još sam htio te pitati, u principu kad završi karijeru, jesi li možda razmišljao da li bi se u nekoj drugu ulogu u nogometu ostavio ili bi baš završio i to je to? Bi li možda bio neki trener ili nešto od drugo u nogometu? Ha da, mislim da kad nogometaš cijeli život igra nogomet, onda mislim da to je kako se kaže, neobično, čudno. Bilo bi malo čudno da sada se nešto kompletno drugo nađe. Mislim da ja ću ostati u nogometu, u kojoj funkciji još ne znam, ali nadam se da nakon karijere se možda otvore neke vrata gdje mogu negdje ući, nešto se učiti još i ko zna šta će biti za 6, 7, 8, 10 godina, ne znam baš. U redu, još ćemo sad preći, to je u principu ono što sam te ja htio pitat, mogu te još jedino pitat, kao što si sam rekao, očekivao si da ti Rijeka bude neka brza odskočna daska, a postao si tamo čak i kapetan. Koji je to tvoj, kakav je osjećaj biti kapetan u takvoj jednoj ekipi? Kad si kapetan, onda to je već neka odgovornost. Mislim da nije to samo da nosiš traku na terenu, nego da budeš stvarno lider, neki lider ili autoritet čak i izvan terenu, tako da ja sam bio jako zahvalan da Bišćan kad došao da vjerovao u mene, da imam ove mogućnosti koje sam sad rekao. I stvarno, kako se kaže, to be proud. Stvarno si ponosan na to? Ponosan sam bio da sam dobio traku i prije svega još kao stranac. Mislim da to je stvarno neobično i jako sam bio ponosan biti kapetanem Rijeke. Da, sad si me podsjetio na to, htio sam još spomenuti je li ti bilo teško naučiti hrvatski, koje te riječi najviše muče i u principu koliko ti trebalo da ga naučiš? Mislim da prvi intervju sam dao možda nakon godinu vrijeme. Mislim da kad se naučiš 100-150 riječi u svakim jeziku, mislim da već možeš malo pričati, ali naravno sa podlogom poljskog jezika malo meni bilo lakše se naučiti hrvatski. Naravno znam da još daleko samo od pričanja perfektno hrvatski, ali mogu baš komunicirati bez problema. Mislim da ljudi me isto mogu razumjeti, tako da
lakše mi bilo isto zbog toga kako sam vidio kao ljudi na mene gledaju, kako brzo oni mene primali kad sam došao u Rijeku, tako da stvarno uživao sam odmah od početka vašu lijepu državu Hrvatska. Da, spominao sam ono neki najdrži trenutak, pa sam se sjetio, mogu bi te pitati za najdrži gol. Kad se sjetim, kad si sam izgovorim tvoje ime, odmah mi padne na pamet onaj gol protiv Dinama za 5-2, ili to je za 4-2. To je točni četvrti gol za 4-0, malo sam pomiješao. Kakav je bio osjećaj u tom trenutku, jer je to stvarno jedan predivan pogodak i je li ti to jedan od najboljih golova koji si zabio? A mislim da sigurno je bio jedan od najboljih, ali mislim da kod prvog gola osjećaj je bio još bolji, jer to je bilo za 2-0, mislim. Tvoj gol bio je za 4-0. Prvi gol ili 1-0, ne znam baš, protiv Dinama. Je protiv Dinama. Gavranović je zabio 17. sekundi, ti si onaj zabio onaj ubačaj u desni kut. Onda je za 3-0 zabio Vešović, ti si zabio za 4 i Vešović je zabio za 5, ja mislim. Tako da ove 2-0 je bilo za mene još bolji osjećaj, jer stvarno sam htio pokazati kako igram nogomet, koji je Aleksandar Gorgon. Još prije svega nakon prve utakmice gdje sam promašio penal u Vinkovci, tako da ovaj gol za Dinamo, prvi gol je bio najbolji za mene, ali nije samo ovaj gol. Sjećam se još, na primjer, dva gola protiv AEK Aten kad smo igrali van. Isto jako lijep osjećaj i da, mislim da to je bilo to, da. U redu, prebacimo se na pitanja koje sam dobio po komentarima. Baš sam sjetio se jednog, bilo je jedno pitanje koje je spomenulo taj Tuci Bali, taj promašeni 11-terac, ali u redu. Pitanje, koju si poziciju igrao u djetinjstvu? Ja sam igrao, mislim, wingera sam igrao, ipak wingera, jedan put na lijevoj strani, jedan put na desnoj strani. Par puta sam nešto odigrao poziciju kao veznjak. Druga špica. Aha, da. Znači broj 10, ali ipak najčešće sam igrao na strani, da. U redu. Pitanje, koja je bila razlika biti prvak s Austrijom i biti prvak s Rijekom, koji je ljepši osjećaj, čiji su navijači i atmosfera bili bolji? I da može koju proslavu titule bi ponovio te dvije? Ma mislim da ne bi bilo fair uopće usporediti ove naslove. Mislim da svaka historija kluba je posebna, tako da sa Austrijom je bilo zbog toga posebno jer smo prekinuli dominaciju Salzburga, prekinuli dominaciju Red Bull Salzburg. Mogu reći da isto se dogodilo sa Rijekom, ali u Rijeci još je bilo to da je bila malo borba, neću zaboraviti hashtag sami protiv svih, tako da nismo samo se borili protiv Dinama, tako da ne bih htio stvarno usporediti ove naslove jer svaki od njih je bio nešto posebno. U redu. Pitanje od prve HNL Jerseys kaže, je li mu teško palo to što ipak nije išao na Euro U17 koji se održao u Hrvatskoj? Pa moram priznati da nikad nisam razmislio zbog toga, tako da mislim da sa 16 godina još stvarno nisam bio još toliko razvijen da igram za neku reprezentaciju. Stvarno kad sam imao 15-16 godina može se reći da još sam bio nigdje u karijeri, tako da stvarno ja sam se borio do kraja i to je bila vrijeme gdje ja uopće nisam razmislio da igram sa reprezentacijom. U redu. Dobro, najdraži gol gdje su reke, možemo to pribrojati onaj Dinamo za 2-0 ili? Može. U redu. Koja je razlika u pristupu na terenu i pripremi utakmice kao kapetan i kao pod navodnike običan igrač? Mislim
dobro, kao kapetan mislim da čak i kad nisi baš nekad je ovako da nisi baš dobro raspolažen, ne znam, nekad zbog čudnih stvari, ali nekad tako je. I onda imaš zadatak da to staviš za stranu kratko i da možeš ipak svih motivirati koliko možeš. Ali mislim da kad si igrač koji je malo stari i koji ima malo iskustva više nego mladi, mislim da to ne uopće bez veze da li imaš traku ili ne, mislim da uvijek možeš ubaciti tvoju energiju i pomoziti drugoma. Da, slažem se. Pa evo, pitanje koje su najteže bile godine u karijeri, to mogu odmah obrati one ozljedu od 2 godine kad si se uspio vratiti, jel tako? U redu, idemo dalje. Tako. Pitanje kako ti je u Poljskoj i da li si se uklopio u ekipu? A dobro, to sam isto rekao na početku da stvarno se dobro tu osjetim. Dobro sam ušao u ekipu, odigrao sam dobre utakmice, mislim da to je najbitnije za novog igrača kad dođe u neki novi klub, da stvarno može potvrditi zbog čega on došao i ja sam uspio to napraviti. Tako da svi su zadovoljni, ja sam zadovoljan, tako da stvarno win-win situacija. Da, slažem se, niko kad dođe u novi klub nema zagarantiranih prvih 11, nego se treba za to boriti, tako da samo to što igraš već govori dovoljno. Da. Neka zanimljiva anegdota iz slačionice, a sad to valjda možemo svrstati pod Rijeku ili Austriju jer si tu proveo više vremena ili? Šta je bilo? A dobro, šta neću zaboraviti, nikad je bilo kad smo zadnju utakmicu ili predzadnju smo dobili protiv Cibali 2016 kad smo osvojili prvenstvo. Slavili smo malo po gradu, svi skupa i drugog dana smo imali jedan sastanak sa Kekom naravno i studirali smo već Dinamo sa final kupa i odjednom svi su počeli, ili ne svi, ali 3, 4, 5 igrača počeli kašljati i onda Kek prekinuo sastanak i kaže sa svojim tvrdim glasom kao da, samo nastavite se kupat u ova fontana koja je u gradu, samo nastavite se kupat i onda smo se svi smijeli jer dan prije 3-4 igrača su skočili tamo u fontanu u gradu, tako da bilo hladno, tako da par od nas se malo prehladili, ali to je bilo nešto, to je bila dobra priča. A evo, pitanje, bi se volio vratiti u Rijeku jednog dana, mislim to je isto nezahvalno pitanje u svom smislu, ne možemo znati šta će biti ispred nas, ali... Pa, slušaj, vratit uvijek, ja ću se u Rijeku uvijek vratiti, samo ne znam još za kada ili za koliko dana, tako da moguće da iduće ljeto 2 tjedana ću se vratiti za Rijeku malo za odmor, tako da ćemo vidjeti, ali sada da neko povežem sa klubom, stvarno ne mogu reći. Znam, razumijem. Dobro, tko ti je bio uzor u djetinjstvu? Zinedine Zidane. U redu. Pitanje je da li ti je pomogla podrška sa tribine dok si došao u Rijeku? Ha dobro, uvijek je bila jako lijepa atmosfera, prije svega 2016 gdje smo igrali doma protiv malih ekipe kao Inter Zaprešić ili Cibalja ili RMK Split još i skoro je bio pun stadion, tako da to stvarno od početka je bila atmosfera koja nas nosila naprijed i zahvalni smo bili navijačima da nam ulakšili igru, tako da mislim da svugdje gdje imaš dobru podršku onda puno lakše ti igrati. Messi ili Ronaldo? Malo više Ronaldo. Kakav je bio osjećaj kada si podigao trofej na Maksimiru? Naravno, super osjećaj. Prije svega
na Maksimiru gdje je naš najjači konkurent je doma. Mislim da možda ispalo malo tako, kako bi to rekao, jer nešto se sjećam da je bilo na kraju kao da slavenje na podijum trajalo jako kratko, nešto, ne znam da li nešto se dogodilo šta smo mislili da to je bilo kako se kaže, ne slučajno nego namjerno. Namjerno, kao da neko bio malo ljubomoran zbog toga da smo mi osvojili prvenstvo. Ne znam da li ovaj konfeti prekratko trajao ili nešto se dogodilo, tako da to se još uvijek sjećam, ali ne, naravno dobar osjećaj, jako dobar osjećaj, ali moram priznati da još nismo bili u stanju baš pustiti sve emocije van, jer znali smo da još nas čeka jako bitna utakmica par dana nakon toga, tako da stvarno još Matjaš Kek nas malo kopčao kao da još se fokusiramo za final kupa. Da, evo to pitanje. Na prvoj utakmici za Rijeku u Vinkovcima si promašio 11 za pobjedu. Kako je to utjecalo na prilagodbu u Rijeci? Jesi li dugo razmišljao o tom promašaju? Ako pogledaš na cijelu priču kako je bilo nakon utakmice, onda mislim da se vidi da nisam puno razmislio. Da, u redu. Ništa, hvala ti što si bio, vidimo se. Ništa, ajde, drži se, bok, čao. Bok ti. Nadam se da ste uživali i da vam se svidio ovaj video. Još jednom kažem, podržite me lajkom, podržite me subscribe-om. Meni to jako puno znači, a vama je sekunda. Vi ste na kanalu Riječani. Na kanalu gdje je HNL sve, a sve je ništa bez HNL-a. Do idućeg videa ekipa, mi se vidimo i veliki pozdrav.